Dobar dan svima. Evo, na ovaj dan, Međunarodni dan nestalih, htio bih se obratiti hrvatskoj javnosti i reći da ovakvim načinom kako vlada radi u zadnjih 30 godina, nažalost, i sljedećih 30 godina ih nećemo naći. Naše nestale, naše prijatelje, naše suborce koji su se borili zajedno, evo, sa Markušom, sa Zoricom, sa mnom u Vukovaru i diljem Hrvatske. Donijeti zakon o nestalima 2019. godine i to predstaviti kao nešto najveće što je ova vlada napravila nije dobro, jer od toga pomaka nema, nema rezultata. Jedini način kako možemo naći naše nestale, jedini način kako Srbiju možemo prisiliti da nam kažu gdje su premještali ostatke poubijanih, je tužba. Jedini način je tužba. Međunarodna tužba, međunarodni pravni tim koji bi tužio Srbiju za ratnu odštetu, za porušene sela, gradove, crkve, domaćinstva, seljačka, do logoraša koji su proveli na tisuće dana po srbijanskim logorima sa tužbom da plati ratnu odštetu, moglo bi se onda govoriti, moglo bi se, da ružna će riječ sad izaći iz mojih usta, trgovat sa Srbijom, prisiliti ih da daju dokumente gdje su naši nestali. S ovakvim načinom, sa ovakvom, zapravo neradom 30 godina, rezultat je danas da imamo 1000 i još nešto ljudi koji se vode kao nestali.